Iako u društvu 10 najgorih ekonomija, u Hrvatskoj se neki i dalje ponašaju poput pijanih milijardera. Samo u posljednje 3 godine naše su općine i gradovi mogli od HT-a na račun korištenja zemljišta na kojem su ukopane telekomunikacijske cijevi i kabeli naplatiti oko 600 milijuna kuna. No zbog nečije nesposobnosti ili nemara nisu. Teško je pronaći grad ili selo bez telekomunikacijske infrastrukture, no teško je i povjerovati da većini gradova i općina kroz prste cure milijuni jer ne naplaćuju ono što bi mogli. U udruzi Telekom tvrde da po zakonu operateri za korištenje zemljišta u koje su položili svoje kabele i cijevi moraju plaćati naknadu, no naplaćuje ju samo 17% gradova i općina. Doista ne znam kako je to moguće, vrlo vjerojatno se radi o nekapacitiranosti i nesposobnosti onih koji upravljaju jedinicama lokalne uprave. Ovog trenutka Hrvatska, odnosno jedinice lokalne uprave, godišnje gube najmanje 200 milijuna kuna. Budući se samo zadnje 3 godine mogu naplatiti, svake godine 200 milijuna kuna zbog toga što jedinice lokalne uprave ne naplate ono što trebaju po zakonu, ode u zastaru. Zastara bi se mogla prekinuti tek kad bi gradovi i općine podnijele tužbu zbog neplaćanja. Ako to ne učine, svi nenaplaćeni milijuni odlaze teleoperaterima. Na tu inertnost već godinama upozorava i bivši saborski zastupnik Tadić. Hrvatska s takvim postupcima i izostankom strategije razvoja telekomunikacija, posebno optičkih kablova u gradovima, sve više zaostaje od ciljeva i digitalne agende Europske unije. Imate interes HT-a, njima svaki dan odugovlačenje rješenja vrijedi pola milijuna kuna, a s druge strane imate jedinice lokalne uprave koje ne znaju svoj posao. Na tu temu najveći Hrvatski Telekom i mjerodavno Ministarstvo prometa danas nisu imali komentara. Zato ga ima naša gošća, stručnjakinja za telekomunikacije. Dobar večer, gospođo Holjevac. Dobar večer. Da odmah na početku raščistimo potencijalni sukob interesa, radite li trenutačno i za jednog teleoperatera u Hrvatskoj? Ne, ja sam u penziji, ali nisam u mirovini. Dobro, onda možemo nastaviti razgovor. Tko to štiti, gospođo Holjevac, HT? Tko je tvrtki u većinskom vlasništvu Njemaca omogućio monopol nad mrežom DTK, da pritom gradovima i općinama ne plati korištenje zemljišta na kojem su cijevi i kabeli postavljeni? Čitava situacija se dogodila oko toga da je HT želio zadržati što dulje monopol. I u tom zadržavanju monopola je propusteno bilo, ja ne znam točno da li je u ugovoru bilo dogovoreno između Deutsche Telekoma i hrvatske vlade da kabelska kanalizacija pripadne isto tako Hrvatskom Telekomu kod prodaje, ili je bilo to zapravo nije ni bilo unutra. Ali u svakom slučaju momentalno u ugovoru to nije. Dakle, kabelska kanalizacija koju treba naplaćivati nije u ugovoru između Deutsche Telekoma i hrvatske vlade. Ali mi smo 2008. donijeli zakon. Ali mi smo zapravo u gradu Zagrebu, ja sam znala kakva je ta situacija, sam dugo radila u HT-u, mi smo u gradu Zagrebu napravili posebnu firmu, Digitalni grad, koja je bila zadužena za održavanje i iznajmljivanje telefonske kanalizacije. I vama je HT uredno plaćao? Ne, jedino HT nije plaćao, a pri tome je sve operatore koje su sa Digitalnim gradom sklopili ugovor tužio sudu. Tako da se zapravo razvoj telekomunikacija prebacio na teren sudstva. Svi su se tužili međusobno i sudili, a rezultat toga je da se to ne naplaćuje. Plaćaju svi operatori u gradu Zagrebu, ali ne plaća HT. Dakle, vi hoćete reći da HEP recimo plaća za svoju mrežu, plaćaju i Hrvatske vode ako ide preko nečijeg zemljišta, njihova mreža, jedino se ovdje ne plaća. Ovdje se desilo sljedeće. Right of ways, dakle, kod nas se prevodi pravo služnosti. S obzirom na ovu situaciju da je HT htio zadržati što dulje monopol nad tom telefonskom kanalizacijom isto tako, onda se donio zakon 2008. o elektroničkim komunikacijama. Tada je premijer bio Ivo Sanader. Tako je, i u glavi 4 je stavljeno da se uvodi pravo puta. Dakle, novi pravni pojam koji je u jednom takozvanom, kako pravnici kažu, lex specialisu uveden pravni pojam. I zašto taj zakon sad nitko više ne mijenja? Zašto ova vlast? Trebalo ga je promijeniti, apsolutno tu glavu 4 treba ukinuti. A zašto ne ukidaju? Zašto?
To je vjerojatno čitava situacija borbe za monopol od strane HT-a koja je sigurno prisutna u svim porama našeg života, ali ta borba za monopol je politika kratkog daha jer je de facto Hrvatska na začelju razvoja širokopojasnog pristupa i telekomunikacije i informatike uopće. I za kraj ću vas samo kratko zamoliti, je li moguće da su od 2008. i donošenja tog spornog zakona općine i gradovi HT-u darovale oko 1,2 milijarde kuna, od čega je gotovo polovica otišla u Njemačku? U gradu Zagrebu se to procjenjuje da je oko 120 milijuna kuna godišnje i to je vrlo moguća cifra s obzirom na količinu te telefonske kanalizacije koja postoji. Dobro, dovoljno smo čuli. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku 3. Bilo mi je drago. I na